Zadatak glasi odredi domenu ove funkcije. Funkcija je zadana, funkcija glasi f od x je korijen iz 2 plus x kroz 3x plus 2. Dakle, trebamo znati one osnovne, kad se šta postavlja, kakav je uvjet. Ima ih samo tri, objasnio sam ih u prethodnim videosima. Ovdje imamo da je korijen iz nekog izraza. Jel? Znači, zbog korijena mora biti 2 plus x kroz 3x plus 2 mora biti veće jednako od nule, a zbog razlomka mora biti 3x plus 2 različito od nule, pa je 3x različito od minus 2, podijelimo s 3 i dobijemo x mora biti različito od minus 2 trećine. To nam je jedan uvjet, ovo nam je drugi uvjet, riješit ćemo ga tablično, možete ga rješavati drugačije kao kako smo to radili u prvom srednje po slučajima, jel? Tablično je brže i lakše. 2 plus x je 0 i 3x plus 2 je 0. Odredimo kritične točke. Jel? Ili 0 točke, mada ovo ne smije biti 0 točka po ovom uvjetu. Da i, dakle, x je minus 2, a ovdje dobijemo 3x je minus 2, podijeljamo sa 3 i dobijemo x je minus 2 trećine. Sad radimo tablicu. Imamo tablicu. To je to. Pišemo minus beskonačno. Minus 2, minus 2 trećine i beskonačno. U prvu kuću ide 2 plus x, u drugu ide 3x plus 2, 3x plus 2. Ako uvrstimo minus 2 tu dobijemo 0, ako uvrstimo minus 2 trećine u ovom izrazu dobijemo 0. Uvrstimo broj manji od minus 2, recimo minus 3. 2 minus 3 je minus, znači ide minus, plus, plus, minus, minus, plus. Umnožak je plus. Dakle, pišemo umnožak je plus, umnožak je minus, umnožak je plus. Mi tražimo veće jednako nuli. Znači, rješenje je ovo. Od zgora očitamo interval. Pa pišemo x elemenat minus beskonačno do minus 2 uni sa minus 2 trećine beskonačno. Na beskonačno je uvijek otvoren interval. Ovaj uvjet ne smijemo zanemariti, znači to je presjek, radimo presjek ovog rješenja i ovog, ali kaže x ne smije biti jednako minus 2 trećine ili mora biti različito od minus 2 trećine, dakle ovdje zbog toga ide otvoreno, a ovdje ide zatvoren interval jer kaže može biti i jednako. Još puno zadataka na ovu temu nejednadžbi imate kod mene u prvom razredu. I to bi bilo to. Znači, domena ove funkcije je x elemenat minus beskonačno do minus 2 uniji minus 2 trećine do plus beskonačno. Ovdje je zatvoren interval, ovdje je otvoren interval. Još puno zadataka u matematici 4 imate na našoj web stranici. Znači, otvorimo www.mim-sraga.com, pa onda matematika, pa matematika za četvrti razred i tu i sad ima. Dosta. To bi bilo to.